Da zimske noći, duge i hladne, mogu biti i lijepe i tople, još jednom smo se uvjerili. Mještani Maoče po ko zna koji put do sada pokazali su svoj kreativni duh, gostoprimstvo i druželjubivost. Ćetenija iz Maoče, ali i iglo nasilje, osim u ovoj priči, s koljena na koljeno dugo će biti prepričavani i uživo, negdje kraj neke tihe vatre u bliskoj nam budućnosti.